Jedno slično pitanje, pitanju prijedhodnom, u braku sam godinu i dva mjeseca, živim sama sa čovjekom i djetetom. Ali kada god odim kod njegovih, i njegova majka me bocka, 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 do skoro na svako bockanje sam čutala, međutim prije dva mjeseca sam i ja pukla i preknula sam svaki odnos sa njegovom majkom. Međutim vidim da moj suprug prilično mu je teško zbog te situacije šta da radim. E, znači, e... Čovjek i žena trebaju da vode dijalog, da razgovaraju i da žena pojasni čovjeku znači obhođenje njegove majke prema njoj. Njoj nije obaveza ženi da obilazi njegovu majku Svakako da je lijepo i pohvalno i mi smo to više puta govorili da žena treba nekada nešto i osaboriti zbog hatora svoga muža ali ako to prelazi granice ako je to pro prozivanje provokacije bockanje kontinuirano nema nikakve smetnji da znači, snaha malo se povuče, da malo e, smanji kontakte, da malo smanji dolaske. E, svakako da to muž treba da razumije, a i žena treba da razumije svoga muža. On bi najviše volio da je relacija i kontakt između njegove majke i njegove žene na nekom lijepom e, znači na, na lijepoj relaciji, ali ako to već nije onda malo žena treba da bude spremna da osabori zbog svog muža a i tre, muž treba da shvati da njegovoj ženi to nije obaveza iako njegova majka prije dže određene granice njegova supruga ima potpuno pravo da znači obustavi i činjenje dobročinstva i obilazak njegovih roditelja